Dakle, već sam rekla i ponovit ću, jedna od ovlasti predsjednika jest da održava stabilnost vlasti. Stabilnost vlasti je u ovom trenutku ozbiljno narušena. Sudska vlast, dakle jedna od grana vlasti, uopće ne funkcionira. Međutim, to nema samo posljedice unutar pravosuđa, to ima široke društvene i ekonomske posljedice, kao što sam rekla. Dakle, danas naši građani ne mogu ostvariti temeljna prava. Vi ne možete danas kupiti primjerice stan i upisati vlasništvo, ne možete napraviti zakup poljoprivrednog zemljišta, pa sve do toga da tvrtke ne mogu u registru poslovnih subjekata raditi promjene, da se ne mogu upisivati bitne stvari koje tvrtke trebaju za svoj uopće opstanak na tržištu. Dakle, ovo neće imati samo reperkusije unutar pravosuđa, imat će ogromne ekonomske posljedice ako se ovako nastavi. Dakle, ja smatram da jest dužnost i nas koji smo u Saboru, jer smo zakonodavna vlast, ali svakako i predsjednika Republike, da brine o stabilnosti vlasti. Jedna od ovlasti koju ima jest i da sazove izvanrednu sjednicu kada smatra da je stabilnost vlasti narušena. Što ako se ta izvanredna sjednica ipak ne dogodi? Ako se ne dogodi na zahtjev predsjednika Republike, tada postoji još samo jedna opcija koja je po meni manje vjerojatna, a to je opcija da koalicijski partneri HDZ-a uvide kolika je ozbiljnost situacije i da budu odgovorni u ovom trenutku, daju potpise i da imamo 76 potpisa za sazivanje sjednice. Ako se ni to ne dogodi, je li onda ova priča zamrla? Ona sigurno nije zamrla i mi ćemo napraviti sve što je u našoj moći da ju držimo na životu i da tražimo prvo odgovorne, sve odgovorne u aferi Plin za cent, ali isto tako napravit ćemo sve što možemo i u dijaloškom smislu, ne samo u političkom smislu, nego i u uspostavi dijaloga sa ključnim akterima da bi se razriješila situacija sa štrajkom u pravosuđu. Meni je nevjerojatno da premijer to ne uviđa i da ne poduzima korake u tom smislu. Ključno je sada zapravo imati sastanak sa svim sindikatima, uključujući sindikate koji su potpisali memorandum, da daju podršku za povećanje plaća u pravosuđu. To je ključni i prvi korak. Meni nikako nije jasno zašto ga premijer ili ministar Malenica nisu poduzeli.